Profesor Latić, samo da se ne miješa u politiku, za sve ostalo ga jako volim. Ja bih volio da dođe ovdje. Naš najveći pjesnik, čovjek, govorim sad stvarno, čovjek koji je u zatvoru bio za svoje ideja. Evo, znači čovjek koji brani svoj stav i vjeruje u to, odmah mi govori, ja mu vjerujem kao umjetniku. Znači on je spreman bio da ide u zatvor za ono što misli. On mu radi tekst. I svaki tekst, kako znam da je iskren? Ja profesoru kažem, uradim i molim te, treba mi ta tematika, on meni 10 uradi. On kaže, krenulo tako, nema na lageru pjesama. Ja sam bio kod tekstopisaca katalog. Ja, i on je to smišljao rime i to tako ide. Kod profesora Latića nema ništa. Imate na pa kad dođe inspiracija, što se u Tesavu zove ilham, nadahnuće, bit će. I ne znam šta će biti u kojem će smjeru ići. To mi je, na primjer, merilo za tu iskrenost.